Ja bih naglasio točku gdje smo raspravljali oko upitnika, odnosno odgovorima na upitnik. O dolasku gospode iz Europske unije, sada je sasvim izvjetno da 28. ovog mjeseca ovdje u predsjedništvu ćemo u nazočnosti svih onih koji su radili na izradi upitnika proteklih 14 mjeseci formalni dokument o završetku tog posla predati gospodinu Junckeru, gospođi Mogherini i gospodinu Hahnu. Tako da mislim da će taj dan biti na jedan način poseban, ja bih rekao. I s te strane, evo, moja zahvalnost onima koji su opredijeli da budu s nama taj dan u ime Europske administracije. To bi trebalo dodatno osnažiti strategiju koju na različite načine tumačimo kada je pitanje uloga Bosne i Hercegovine na našem europskom putu. I oko toga ne bi više, ako vas to interesuje, to možemo da detaljnije. Jedna od također redovitih točaka dnevnog reda ticala se aktiviranja akcijskog plana kad je u pitanju MAP, gdje nas je ministrica također izvijestila onom svemu što je urađeno i mi se bez velike euforije nadamo da će već na narednoj ministarskoj konferenciji koja će biti u travnju mjesecu biti pozitivnih aspekata ovog što smo do sad radili. Pažnju koju smo posvetili ovo pitanje, ja mislim da je prepoznata danas od većine članica NATO saveza. Naravno, danas je bila na svoj vrstan način značajna sjednica, jer danas je formalno donešena odluka o razrješenju naših generala kad su pitanje postavljenja u oružanim snagama Ministarstva obrane Bosne i Hercegovine i jednako tako imenovanjima, tako da je taj posao završen, uz mnoštvo dogovora, sporazuma, ratifikacije svih onih dokumenata koji su prošli parlamentarne procedure naše izvršne vlasti, tako njih 20, evo otprilike 5 točaka.